Jedna od rijetkih udruga koje su vlasnici prostora koje koristi je Udruga slijepih Brodsko-posavske županije, no nužno je njih redovito održavati. Neki problemi nastali su čak za vrijeme Domovinskog rata. Tijekom Domovinskog rata, nekoliko dana pred pad Bosanske Posavine, prostor je pogođen izravno sa dvije neprijateljske granate. Velika šteta nam je napravljena u dvorišnom dijelu. Donacijama od Udruga slijepih do jedinica lokalne uprave i samouprave, a isto tako i poduzetnika koji djeluju na našem području, unutarnji dio prostora je saniran i to smo uspjeli riješiti. No i nakon 30 godina dvorišni prostor nije bio uređen i on je sada došao na red zahvaljujući projektu Obrtničko-tehničke škole u Slavonskom Brodu. Došlo je do jedne suradnje sa udrugom. Ja sam ovaj projekt nazvao izrada soboslikarsko-ličilačkih radova za potrebe udruge grada Slavonskog Broda. Ja nisam znao da će baš ova udruga biti prva i drago mi da je tako. Suradnja je jako odlična. Tako učenici imaju priliku svijetu pokazati znanja i vještine naučene u školi. Tu dio radimo, znači, fasadu sa svim slojevima, stiropor fasadu, znači termoizolacijsku fasadu, znači radimo ljepilo, stiropor 5 cm, radimo opet dva sloja ljepila, utapamo u mrežicu i na kraju ide završna dekorativna žbuka u boji i tonu po izboru korisnika ovog prostora. Kolega je to zamislio da se to objedini tako u jednu cjelinu, da odradimo ugodno sa korisnim. Jel? Djeca imaju više mogućnosti, više površine nego što imamo u školi, da se odradi samim tim dobrim dijelom uče. A s druge strane opet napravili smo dobro djelo, jel? Tako da svi zadovoljni. Kako ste do sada pokazali u radovima? Super. Super, s obzirom da neki ovo rade prvi put, uz upute i iz njihovu dobru volju, dobro je ispalo, bolje nego što smo zamislili i očekivali. Koristi od projekta su više struke. Za čitavu zajednicu, za udrugu, za našu školu. Ovako predstavljamo našu školu, jedno zanimanje koje uvijek fali radnika. Nadam se da će upisati što više djeca u zanimanje i ostala naša zanimanja. Sa ovim, znači, su djeca upoznata sa radom udruge, malo su postali tolerantniji, malo, pričali smo je malo kako radi udruga. Učenici su donirali svoje znanje, vještine i vrijeme, a udruga je osigurala sredstva za materijale. Sredstva za potreban građevinski materijal. Uputili smo zamolbu Brodsko-posavskoj županiji i od njih smo dobili određena financijska sredstva za materijal. Imamo izuzetno kvalitetnu i dobru suradnju sa Lions klubom u Slavonskom Brodu i ove godine oni su organizirali takozvanu kirvajsku zabavu u Orjovcu, osigurali na toj zabavi određena financijska sredstva i donirali ta sredstva našoj udrugi. Nastavak je ovo dobre suradnje udruge i škole. Iznenađen smo pozitivno sa i profesorima i sa učenicima i sa ravnateljicom. Mislili smo u prvi moment, ne znamo kako će se to dogovoriti, međutim, izuzetno je se lijepo dogovorilo, poslovi idu. Mogu reći da mi imamo kontakt sa obrtničkom školom još i prije 10-15 godina sa bivšim ravnateljom i ondašnjim profesorima. Nova vanština prostora donijeće uštede u grijanju i hlađanju te učiniti ga ugodnim za boravak i rad. Bez obzira što smo mi slijepe i visoko slabovidne osobe, ali nama ponekad dođu i osobe koje su dobrog vida, pa nek se uvjere da se ovom prostoru vodi briga i da se narodnim jezikom rečeno uspješno i kvalitetno gospodari.